Što je obećano, to je i realizirano. Bjelovar je postao veleučilišni grad. Omogućilo je to, osim jednoglasne odluke gradskih vijećnika, i činjenica da je Visoka tehnička škola Bjelovar ispunila sve preduvjete koji proizlaze iz Zakona o znanstvenoj djelatnosti i visokom obrazovanju, odnosno pokrenut je treći stručni studij. Uvijek postoji stepenica naprijed, znači veleučilište je na nekako, ajmo reći, rang listi visokih učilišta, nešto više od visoke škole, što nam donosi i domaću, znači nacionalnu i međunarodnu prepoznatljivost, bolje uvjete za suradnju i uvjete za otvaranje specijalističkih studija, znači studija iz 4. i 5. godine. To je još jedan dodatan plus za naš grad, dakle imamo tri smjera, imamo mehatroniku, imamo studij sestrinstva od prije, dobili smo sad studij računalstva, grad Bjelovar je postao upravo ovom odlukom koja je donesena na zadnjoj sjednici gradskog vijeća veleučilišni grad. Moći ćemo se razvijati u tom smislu kao grad znanja, obrazovanja. Dolazit će drugi studenti upravo ovdje u naš grad, ali ono što je najbitnije, naši vlastiti mladi sugrađani će moći studirati u gradu Bjelovaru na našem veleučilištu. Polaznici Visoke tehničke škole nisu samo stanovnici Bjelovara, već dolaze iz raznih krajeva Hrvatske. Stoga gradski čelnici razmišljaju o osnivanju studentskog doma ili kampusa. Lokaciju za to imamo, još uvijek smo u pregovorima. Ono što je bitno je da smo, evo, prije nekoliko dana sam potpisao dopis, odnosno pismo namjere prema ministrici gospođi Divjak, da je grad Bjelovar sukladno svemu ovom što sam i sada rekao vašim gledateljima je zainteresiran da sudjeluju u takvom jednom projektu gdje bismo doista sa 300, 200 do 300 ležaja pravog jednog studentskog doma i svih onih popratnih sadržaja koji idu u studentski dom riješili pitanje budućnosti Bjelovarskog veleučilišta. Bjelovarski studenti isto tako zaslužuju jedan visoki standard. Otvaraju se sada brojne mogućnosti, dodao je gradonačelnik Hrebak i najavio mogućnost otvaranja i četvrtog stručnog studija. O smjeru je još rano zagovoriti, no prema najavi gradonačelnika Hrebaka bit će vezan uz STEM, odnosno inženjerstvo. Blagdan svih svetih i dušni dan, vrijeme je kada se svi prisjećamo preminulih članova obitelji, prijatelja i poznanika, posjećujemo njihova posljednja počivališta, donosimo cvijeće i palimo svijeće. Predstavnici grada Kaštela i ove godine, povodom ovih blagdana, prisjetili su se poginulih hrvatskih branitelja s kaštelanskog područja te prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana. Kaštela su imala u Domovinskom ratu veliki broj stradalnika i zbog toga evo i naša je ljudska i moralna i nasljedna obveza da njegujemo tu žrtvu i ono najmanje što možemo to je za dan mrtvih odniti vijence na njihova grobove i odat pitet na njihovu žrtvu. U gradskoj vijećnici u Kaštel Sučurcu župnik Kaštel Sučurca don Ivan Delić predvodio je molitvu od rješenja za poginule branitelje, a nakon molitve podijeljeni su cvjetni aranžmani i svijeće izaslanstvu grada Kaštela, udrugama proizašlih iz Domovinskog rata te predstavnicima mjesnih odbora koji su posjetili posljednja počivališta i spomen obilježja. Tako su položili cvijeće i upalili svijeće pred spomenikom prvom predsjedniku dr. Franji Tuđmanu u Kaštel Lukšiću, a kasnije i na spomen obilježju poginulim braniteljima Kaštela i Kaštelanske zagore na Malačkoj. Evo na današnji dan smo se našli ovdje da se sjetimo svih naših umrlih i poginulih hrvatskih branitelja, kao i sve naše obitelji i rodbine. Od ove godine jedna informacija, smo organizirali kombi prijevoz do gradskih groblji. To ćemo nastaviti da bude inače i u buduće tako, za sve naše građane koji su starije dobi i koji nemaju mogućnost kombi prijevoza. Mislim da svak normalan, svak odgovoran, svako voli svoju domovinu, svako je domoljub, da je on na neki način osvješćen. Mislim da tu nema potrebe nešto posebno isticati, ali ono što je bitno, bitno je tu nekakvu prošlost, tu nekakvu povijest stradanja u Domovinskom ratu prinijeti na naše mlađe generacije, mislimo prvenstveno na osnovnoškolce, srednjoškolce, a to je obveza svih nas i roditelja i branitelja, svih naših institucija i političkih institucija i ja vjerujem da u tom smjeru svi skupa moramo na tome raditi. Blagdan svih svetih i dušni dan vrijeme su u kojem se prisjećamo svih preminulih i svih onih koji su nas napustili. Posebna počast tih dana, i to s razlogom, odaje se hrvatskim braniteljima koji su poginuli u obrani domovine Hrvatske te tako zadužili cijelu naciju. Predstavnici braniteljskih te udruga proizašlih iz Domovinskog rata su zajedno s predstavnicima grada Zaboka te Krapinsko-zagorske županije ispostave Zabok položili vijenac kod centralnog križa na gradskom groblju u Zaboku te odali počast braniteljima koji počivaju na ovom groblju.
skladu ne samo s običajima, nego i sa osjećajem pijeteta i odgovornosti prema onima koji su ostali iza tih poginulih branitelja i umrlih. Trudimo se iskazati to ne samo na današnji dan, ne samo oči dana mrtvih, nego i tijekom godine. Vodi se računa da rukovodstvo grada, ali i udruge branitelja te druge udruge koje djeluju na području Zaboka imaju učešće u ovakvom događanju, jer se kroz takvu manifestaciju drži živom uspomena na ljude koji su dali najviše za domovinu. Što se tiče poginulih branitelja, situacija na Zaboškom groblju je vezana za one koje mi jednako doživljavamo, one koji su stradali u borbama, ali i oni koji su stradali kao posljedicu učešća u ratu, a to su bolesti, to su psihičke traume koje su doživljavale, koje su neke od njih ponukale da dignu ruku na svoj život i tijelo. Uglavnom 10 branitelja je ovdje s područja grada koji, nažalost, svi prerano leže na ovom groblju. Svijeće su zapaljene na grobovima Antuna Čižmeka, Vlade Kolara, Marijana Šenjuga, Srećka Loborca, Siniše Kolara i Gorana Bernašeka. Bliži se blagdan svih svetih kao i dušni dan. Ovih se dana na grobljima čisti, uređuje, a cvjećari svojom ponudom nisu iznevjerili očekivanja kupaca niti ove godine. Imamo rezano cvijeće što se najviše prodaje, znači krizanteme, lopte, špine, margarete, ono što ljudi najčešće nose na groblje. Lončanice po 35 kuna, aranžmani od živog cvijeća imamo od 50 kuna pa do 140, ovisno možemo, ljudi naruče pa cvjećarke naše same izrađuju. Mi smo zadovoljni kad to vidimo jer ne moramo nositi iz grada, tu je sve pri ruci. I ponuda je ove godine znatno bolja i proširenija nego prošlih godina. Osim kupovanja dane prije blagdana, mnogi koriste za čišćenje grobnih mjesta. Tako je već i proteklih dana na gradskom groblju Zadar bila gužva. Velika je gužva jutros bila, očekujemo je popodne i sutra na dan svih svetih. S obzirom da je blagdan, onda ljudi više dolaze prvoga, mada 2.11. je dušni dan, tad se dolaze na groblje, pale se svijeće. I tako završava i blagdan. Ipak najveća gužva očekuje se sutra na sam blagdan svih svetih i u četvrtak na dušni dan. Dok jedni već kupuju i nose cvijeće na groblja, drugi će s tim pričekati do samog blagdana. Učenici, profesori i ostali djelatnici osnovne škole dr. Vinko Žganec u Kozari Boku konačno mogu odahnuti. Premala i dotrajala škola uskoro će dobiti novo ruho, a učenici primjeren prostor za boravak u školi. Svaka nadogradnja jako puno znači što se tiče ovoga učenika i održavanje nastave. Znači, mi smo inače škola koja ima 34 razredna odjela. Škola je stara, još uvijek s azbestnim krovom, održava se nastava u kabinetima. Nemamo kuhinju niti blagovaonu, imamo jako malu informatičku učionicu, isto tako jako malu knjižnicu u kojoj djeca ne mogu raditi, ne mogu boraviti, ne mogu čitati. I naravno, mi ćemo s ovom nadogradnjom 9 učionica rasteretiti apsolutno te kabinete i dobiti odgovarajuće, znači, knjižnicu, blagovonu gdje će djeca jesti, a ne da jedu na holu kao i do sada. Radi se o dogradnji 9 učionica, također kada se napravi tih 9 učionica pristupit će se rekonstrukciji dijela stare škole na način da će se neke učionice spojiti, neke će se malo skratiti, znači kako treba ravnateljici. Zamijenit ćemo krov, zamijenit ćemo plinske instalacije će se napraviti, tako da ćemo, vrijednost investicije vam je 17 milijuna kuna sa PDV-om. Čelni ljudi grada primijetili su da je sve više učenika, stoga je proširenje prijeko potrebno. Svake godine imamo prvašića više nego prošle godine, a ja ću još jednom ponoviti podatak, budući da je ovih dana bilo govora o tomu i na gradskoj skupštini, da mi u ovoj školskoj godini imamo 1500 više prvašića nego li je osmaša završilo osnovnu školu. Prema tomu, nužno je ovdje bilo proširiti školu. Radovi bi trebali trajati oko 14 mjeseci, ali ako vremenski uvjeti dopuste, radnici možda završe prije. Stoga bi već iduće školske godine učenici trebali imati novu, proširenu i ljepšu školu. Ovogodišnji tjedan sjećanja na Vukovar i Škabrnju u organizaciji Hrvatske udruge Benedikt u Dalmaciji će biti upriličen i održan u 11 mjesta.
Program će i ove godine biti bogat i šarolik, kako i priličite, kako to i zaslužuje žrtva svih poginulih i nestalih, ali i prognanih u ratnim akcijama na području Vukovara i Škabrnje u Domovinskom ratu. Svake godine ovaj tjedan sjećanja na Vukovar i Škabrnju bude dosta dobro posjećen. To je jedna manifestacija koja je već prerasla u nešto tradicionalno, u nešto što je opće poznato ne samo u gradu Splitu, nego i mnogo šire, a tome svjedoče i mjesta gdje će se ove godine održavati događanja. To su od Vukovara do Dubrovnika, možemo krenuti sa juga, to je Dubrovnik, Metković, Makarska, zatim Imotski, Sinj, Solin, u gradu Splitu će biti najveći broj događanja, imamo Kaštela, Škabrnju i grad Vukovar. Ove godine šesti po redu tjedan sjećanja na Vukovar i Škabrnju započinje praktički 11. studenoga našim odlaskom u Vukovar i istočnu Slavoniju. U Vukovaru se planira posjetiti opću bolnicu Vukovar, memorijalno groblje žrtava iz Domovinskog rata, spomen dom Ovčara, memorijalni centar Domovinskog rata Vukovar, Franjevački samostan i crku Svetog Filipa i Jakova te druge znamenitosti grada. Bit svega ovoga što mi radimo kao udruga, ne samo ovoga tjedna sjećanja na Vukovar i Škabrnju, nego najvećeg broja naših događanja, je da pokušamo mlade, znači učenike osnovne i srednje škole i studente, upoznati s onim što se događalo u ne tako davnoj hrvatskoj prošlosti. Domovinski rat, pad Vukovara, Škabrnje i mnoge druga mjesta koja su simbol hrvatskog naroda i Domovinskog rata su nedovoljno prepoznata od strane mladih. Znamo za Vukovar, zna se 18.11., ali cijela ta priča oko Vukovara, Domovinskog rata i samog pada Vukovara se veže uz mnogo više dana, mjeseci i godina nego uz samo jedan datum. Stoga smo i ove godine pokušali jednu večer posvetiti upravo učenicima osnovnih škola kako bi oni svojim određenim literalnim i tekstualnim pjesmama, svojim djelima iskazali svoje osjećaje, svoje emocije prema stradanju i žrtvi Vukovara. Vukovar i Škabrnja utjelovljuju sva mjesta višegodišnjeg stradanja Lijepe naše. Oni su simbol žrtve, hrabrosti i prkosa hrvatskog čovjeka u borbi za slobodnu Hrvatsku. Neka se ta žrtva nikad ne zaboravi i neka bude vodilja svim budućim naraštajima hrvatskog naroda. Punih 1755 godina prošlo je od osnutka Rimske carske kovnice u Sisciji. Naime, 262. car Galijen je u Sisciji, današnjem Sisku, osnovao carsku kovnicu novca koja je sljedećih 160 godina kovala zlatni, srebrni i brončani novac koji je bio u upotrebi u cijelom Rimskom carstvu. No izvan carstva, što potvrđuju pronalasci novca s oznakom sisijske kovnice u Skandinaviji i Indiji. Posebno nam je zapravo bitno prezentirati našu arheološku baštinu koja je doista bogata i još dobrim dijelom neistražena. Znate i sami da je za Siscija ispod centra današnjega grada i zapravo u većem dijelu ne znamo šta se ispod nalazi, ali ono što je pronađeno nastojimo prezentirati najkvalitetnije. Pogotovo je to interesantno s numizmatikom, dakle s novčićima, sa zbirkom numizmatičkom. Tako je izdan već drugi svezak kataloga numizmatike Gradskog muzeja Sisak, u kojem je razdoblje carske kovnice novca u Sisci obradio Zdenko Burkovski. Ne samo za povijest grada Siska, nego općenito za povijest Hrvatske je tako interesantno i bitno da je kovnica novca u vrijeme Rimske Siscije bila u Sisku, da je Sisak bio mjesto gdje se zapravo su se izrađivali novci, ne samo za stanovništvo, nego prvenstveno i za rimsku vojsku koja se nalazila na ovim prostorima. Kovnica je jedna, međutim svaki određeni car je ili povećava njegov broj. Galijen je počeo sa dvije kovnice koje je prve kovničare doveo iz samog središta Rimskog carstva Rima. Oni su naučili ovdje ljude, da bi već sljedeći car koji je bio Klaudije Gotske povećao za još dvije. I tako sve do cara Aurelijana koji je kovnicu povećao na 6 radionica. Katalogom numizmatike obrađen je predstavljen izbor novca kovan u ovoj carskoj kovnici od sredine 3. do kraja 4. stoljeća uz predstavljanje poznatih kao i manje poznatih činjenica o rimskim carevima. Nakon promocije kataloga slijedi niz predavanja pod naslovom Rimska carska kovnica u Sisciji 1755 godina kasnije, koja će održati eminentni numizmatički stručnjaci. Ciklus predavanja započet će 9. studenoga predavanjem pod nazivom Utjecaj sisijske kovnice na cirkulaciju rimskog novca Miroslava Nađa iz Arheološkog muzeja u Zagrebu.
Žuti su se jutro zaputili put Crne Gore gdje će sutra s Teodom odigrati utakmicu u sklopu četvrtog kola druge ABA lige. Neposredno pred polazak na put trener Ivica Skelin sastao se s novinarima kako bi kazao svoja očekivanja uoči ogleda u Tivtu. Mislim da je Teodo jedna ozbiljna, iskusna ekipa. Onako malo kad s obzirom da sam ih ja isto tako prvi put gledao, nismo imali priliku da se srećemo s njima. Mene podsjećaju dosta na grčku košarku, na takav jedan stil. Radi se o izuzetno čvrstim momcima. Nakon već tri odigrana kola unutar druge ABA lige, Skelin je kazao što misli koja pozicija pripada njegovoj momčadi. Ja bih bio zadovoljan iskreno da budemo negdje u sredini. Da mislim da mi tu nekako i pripadamo. Nakon poraza od Šibenika u prvenstvu Hrvatske, Pavle Marčinković kaže kako će ovoga puta njegova ekipa na parketu biti koncentriranija. Split će biti bolji nego zadnju utakmicu, koju neću ni spominjati. Pa prvenstvo nam izda nam je nedostalo energije. I ovu će utakmicu Splićani odigrati bez svog kapetana Matea Keđe, koji se oporavlja od ozljeda. Njega će na terenu zamijeniti Henrik Širko. On mislim, Keđo još uvijek tu, nije on da je otišao nigdje, prema tome on je tu, on je svaki dan s nama, samo kad mi izađemo na parket, on radi svoje stvari u fitnessu, prema tome on je s njima i prije i poslije ove utakmice, nema tu nečeg posebnog, mislim, ekipa ide svojim tokom, imamo normalno u sezoni uspona i padova, uigramo u jednom ritmu na koji nismo navikli, koji nas izuzetno puno troši, koji je puno, puno zahtjevniji od ritma kojeg smo imali. Skelin ne razmišlja o promjenama unutar momčadi. Protiv Crnogoraca šansu će dati Špaleti, ali i još nekim mlađim igračima. Za sada nema o tome nikakvog govora. Mi željno očekujemo da nam se vrati Keđo. Mislim da ono što je najvažnije je da želimo dati svima šansu. Želimo da svi igraju, ako mogu kazati, u ovom prvom dijelu sezone. Da kroz taj prvi dio sezone, kroz utakmice dobijemo kvalitetu i samopouzdanje i smatram da tamo u onom drugom dijelu sezone kad mi budemo igrali jednu utakmicu tjednu po završetku ABA lige, da će se najbolje vidjeti koliko nam je ta ABA liga i ovo igranje dva puta tjedno značilo. Split i Teodo utakmicu će odigrati sutra s početkom u 18 sati.